I ovaj tjedan zaključit ćemo rješenjem testa L2 s laboratorijskih vježbi, pa idemo redno. Prvi zadatak, int x je 5, if x manji od 5, x plus plus. To nije točno, prema tome ide se odmah na ovu naredbu iza ifa, znači ispisat će se prva vrijednost, a to je 5. Drugi zadatak, vrlo slično, int x je minus 15. Ako x manji od minus 15, što znamo da nije, izvršila bi se naredba x plus plus, a inače, što znamo da je u ovom slučaju točno, minus minus x. Dakle, radi se prefiks dekrement operacija i minus 15 bi trebao postati za 1 manji, odnosno minus 16. Dakle, pripazite na ovaj predznak minus, kad se smanjuje vrijednost, ono, to znači da postaje još negativnija, i obrnuto, ako se povećava, onda postaje manja po apsolutnom iznosu. Treći zadatak, int x je 18, if x manji od 18 plus 2. Dakle, ovo s desne strane je zapravo 20, 18 je manji od 20, prema tome izvršit će se ovaj dio pod if x plus plus, prema tome x postaje 19, ovi dijelovi else svi se preskaču i ispisuje se na ekran vrijednost 19. Četvrti, imamo tri cijela broja, a, b i c, i provjeravamo u prvom granjanju da li je a manji od b, da li je 6 manji od 2, to nije istina. S obzirom da se ovdje nalazi logički i operator, dalje ne moramo ni provjeravati jer je sigurno rezultat logičke i operacije 0 ako je 1 od izraza jednak 0. Else if, idemo provjeriti ovo, a manji od b, znamo da je logička 0, sad imamo logičku ili operaciju i a manji od c, 6 manji od 8, taj dio je logička istina, prema tome rezultat logičke ili operacije će također biti istinit, prema tome izvršit će se ovaj dio pod else if i na ekran će se ispisati b koji ima vrijednost 2. Peti zadatak, int a je 9, b je 3, c je 11. If a jednako b, ovdje morate primijetiti odmah da fali još jedan znak jednakosti da bi se tu radilo o usporedbi, ovako se tu radi zapravo o pridruživanju. S obzirom da je b vrijednost 3, to je logički jedinica, i s obzirom da je ovo s lijeve strane logičkog i operatora, u varijablu a će se zapravo pospremiti logička vrijednost ovog izraza. Prema tome u a će biti pospremljena vrijednost 1, te je rezultat ovog tu logičkog izraza također 1. Provjerimo još desnu stranu, a manji od c, dakle 9 manji od 11, to je također istina, prema tome rezultat cijelog ovog logičkog izraza je istina i izvršit će se ovaj tu dio ispis b koji je 3. Ovo ostalo se preskače. Dakle, niti se ne provjerava ako je ovaj tu uvjet istina. Šesti zadatak, int a je 6, b je 2, c je 8. Uskličnik znači logičku negaciju, odnosno a različit od b, to je istina. I a veće od c, to pak nije istina jer je 6 manji od 8. Idemo na sljedeći dio, else if a manje ili jednako od c, pa to negirano. U prijevodu to znači a, ispitujemo da li je a veći od c. Da li je to istina? Znamo da nije. Ili obrnuto, ovdje imate a manji ili jednako od c, to je pak istina. Međutim, ako negirate, postaje laž. Pa idemo na zadnji preostali uvjet koji se izvršava. To je ispis negiranog c-a na ekran. S obzirom da je ovo logički tu izraz, c je 8, odnosno logička jedinica, nakon negacije ona postaje 0. Idemo dalje na sedmo pitanje.
što će se ispisati na ekranu izvođenjem ovog odsječka i ovdje sad imamo dodatak kako mislimo da se ništa neće ispisati na ekranu, upisuje se 999 kao odgovor. Ovdje treba primijetiti točku zarez na kraju ifa, to je zamka u ovom zadatku gdje trebate vidjeti da onda bez obzira što je ova tu naredba uvučena zapravo ne spada pod ovaj if, nego je to naredba koja će se izvršiti neovisno o rezultatu logičkog izraza pod ifom. Prema tome x je bio 6, ovo je tu bila laž ali ne utječe na izvođenje ove operacije, ovdje imamo prefix increment pa će se x prvo uvećati na 7 i onda će se to ispisati na ekran. Osmo pitanje, imamo int x je minus 10, ispitujemo logički kakva je vrijednost tog x-a, dakle sve dok nije 0 bit će to logička jedinica, prema tome ovaj dio će se izvršiti, dakle sad nemamo točke zarez pa ovaj cout pripada ovoj if naredbi, sad imamo postfix increment, prema tome ova vrijednost minus 10 će se ispisati na ekran, a naknadno će se, nakon što se ovo ispiše na ekran, vrijednost x-a uvećati za 1, odnosno postaće minus 9. Deveto pitanje, int x je minus 15 i ovdje ispitujemo if not x, dakle x je logički jednak jedinici jer je različit od nule, međutim, kad ga negiramo, to postaje 0 i ovaj dio koji spada pod if, dakle naredba pod if, se neće izvršiti. S obzirom da iza toga nemamo nikakve naredbe za ispis na ekran, na ekranu se ništa neće ispisati, prema tome kao odgovor unosite kod 999. I zadnje deseto pitanje, if int x jednako minus 4, if plus plus x veći od minus 4. Dakle, ovdje imamo prefix increment, x će odmah postati minus 3, dakle veći za 1, to je veći od minus 4, prema tome cijeli ovaj blok naredbi pod ifom će se izvršiti. X je, znači rekli smo, minus 3 postao, ako ga pomnožimo opet sa x-om i pridjelimo u x, to će postati sve skupa rezultat 9, plus 9, minus 3 puta minus 3 je plus 9. I ispis na ekran, prefix increment, dakle 9 kad će se najprije uvećati na 10, pa će se onda ispisati na ekran. I to bi trebalo biti sve od ovog testa. Provjerit ćemo još da li je sve točno riješeno. Evo, jest. I to je to. Zahvaljujem na gledanju.